Odlazimo po novosti iz Primorja i Gorskog Kotara. U narednim minutama pogledajmo koje su vijesti izdvojile kolege sa kanala RI za kraj tjedna. Od 1. rujna jednom kartom, autobusom i vlakom. U sklopu projekta integriranog putničkog prijevoza vlakovima HŽ putničkog prijevoza i autobusima autotroleja uvodi se novost za sve korisnike željezničkog i autobusnog prijevoza u obliku jedinstvene putne karte koja omogućava vožnju i autobusom i vlakom. Vlak prometuje na relaciji od Šapjana na zapadu do Škrljeva na istoku. Sve to radimo kao neki način prilagodbe stvarne integracije željeznice u javni gradski prijevoz koji će u potpunosti saživjeti nakon što bude izgrađen drugi trak željezničke pruge upravo na toj dionici od Permana do Škrljeva. Kako bi smisao integriranog prijevoza bio potpun, sukladno potrebama korisnika, dodatno će se prilagoditi vozni red, kako vlakova, tako i autobusa. U planu je do konca godine otvoriti i dodatna željeznička stajališta. Jedno takvo osposobit će se i kod Teatra Feniče, pa će samim time i vlak biti aktualniji. Prilagodili smo i vozne redove, tako da će građani Rijeke, Bakra, općine Matulji moći koristiti integrirani prijevoz kao najbrži prijevoz i kao najjeftiniji prijevoz, a time ćemo dobiti da se rasterete ceste i grad Rijeka kao središte županije. Na ovom se području vlak oduvijek koristio kao prijevozno sredstvo, ali su te navike nestale, te je intencija da ga ljudi opet počnu koristiti kako bi se potpuno integrirao u javni gradski prijevoz, rečeno je. Pet naših naselja velikih, dakle Permani, Jordani, Jušići, Rukavac i Matulji će biti spojeni na toj pruzi i mislim da će ljudi preći polako na vlak. Prvi korak u ovom projektu smo učinili, a to je ova tarifna unija. Pred nama je još puno posla, kazao je direktor autotroleja. Neovisno o izgradnji ovog drugog kolosijeka koji se da realizirati i kojim će se poboljšati uvjeti i tako privući naši građani čitave regije u vlakove. Na području grada Bakra postoje 4 željeznička kolodvora i cijelo je područje dobro pokriveno željeznicom, no interes za željeznicu je pao. Ovo je jedan od dobrih koraka da joj se ljudi vrate, kazao je gradonačelnik grada Bakra. Mislim da će građanima Rijeke, ali i okolice, ovaj vid prijevoza, pogotovo onima koji rade kod nas na području grada Bakra, biti vrlo interesantan. Stoga smo se evo sa zadovoljstvom priključili ovom projektu. Svi prisutni dali su podršku ovom projektu i pozvali građane da od 1. rujna počnu koristiti ovaj novi sustav i vlak kao prijevozno sredstvo. Integrirani putnički prijevoz dio je strategije prometnog razvoja Republike Hrvatske 2017. 2030.